Dobar dan i dobrodošli na kanal Moj kutak. Danas pravimo prhki kolač sa jabukama. Ovdje smo pripremili 4-5 jabuka. To je osnovni sastojak, 700 g brašna, 250 g šećera, 250 g maslaca, jedno jaje, jedan prašak za pecivo, dvije kaške smeđeg šećera i cimet. Na početku odmah ćemo u smeđi šećer dodati malo cimeta, jabuke ogulimo i izrežemo na tanke kriške. Preko jabuka iscijedimo sok od pola limuna, kako bi one zadržale svježinu i ostale svjetlije, da ne potamne. Pripremamo smjesu, dodamo jedno jaje. To promiješamo. Maslac lagano otopimo i dodamo u smjesu. Promiješamo. Još dodamo brašno i prašak za pecivo. Bitno kod ovog kolača je da samo pomiješamo sastojke i dobijemo prhku smjesu. Dodamo i kesicu praška za pecivo. Miješamo na početku sa kašikom, a poslije rukom pravimo prhku smjesu kao mrvice. Pripremimo kavu za pečenje. Stavit ćemo i papir kako bi to mogli na kraju pokazati. Malo ćemo smjese ostaviti ovih mrvica na kraju. Sad rasporedimo. Preko jabuka pospimo smeđi šećer sa cimetom i protrisemo. I stavljamo red jabuka. Na kraju rasporedimo ostatak smjese između jabuka.
Kolač pečemo u zagrijanoj rjeni na 200 stepeni oko 30 minuta. I naš kolač je pečen. Nakon što se ohladi, možemo poslužiti. Ukoliko vam se i ovaj recept dopada, pritisnite like, pišite komentare i svakako i dalje pratite kanal Moj kutak za sve nove recepte i obavijesti. Do sljedećeg videa želimo vam sve najbolje i šaljemo puno pozdrava. Nadam se da će vam se ovaj recept dopasti i da ćete praviti. Sad ćemo poslužiti da vidite kako to odlično izgleda.